Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Do sada smo imali u Bujici ukupno 7 ljudi koji su pretendirali da idu u trku za predsjednika. Od onih ozbiljnih koji su uspjeli skupiti potpise, ostalo ih je ukupno 4. Ovdje je bila gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, bio je ovdje i profesor doktor Milan Kujundžić, a danas je sa nama i Ivan Vilibor Sinčić, predsjednički kandidat Živog zida, i mogu slobodno reći najveće iznenađenje ovogodišnjih predsjedničkih izbora, s obzirom da gotovo nitko u medijima nije ozbiljno računao s time da bi i on mogao ući u trku, ali on i njegova vrlo brojna ekipa, u što sam se ja prije emisije uvjerio, uspjeli su skupiti 15.200 potpisa i sada će mladi gospodin Sinčić, po procjenama čak i nekih analitičara, ozbiljno pomrsiti račune onih velikih. Gospodine Sinčiću, dobar vam večer i dobrodošli u Bujicu. Dobar večer, hvala. Evo, neću vas previše najavljivati, ali prije nego krenemo sa uvodnim prilogom, ja vas moram pitati odakle ovo Vilibor. To me svi pitaju, moram priznati, ni ja ne znam odakle to Vilibor. Pa gledajte, u moje obitelji ima više ljudi u široj i užoj koji se isto zovu, pa sam ja onda uzeo to Vilibor. Tako da poštar zna kome nosi poštu, da reći. Da, znači to je nadimak zapravo. Nadimak, da. Dobro, nickname Vilibor. Ok, idemo sad na uvodni prilog kolegice Božene Dokoze. Osim Ive Josipovića, Kolinde Grabar-Kitarović i Milana Kujundžića, u predsjedničku utrku vrlo ozbiljno ulazi i Ivan Vilibor Sinčić. Jedan od petorice supredsjednika Živog zida, udruge koja je umeđu vremenu prerasla u političku stranku. Odlučili smo krenuti utrku za predsjednika zato što je dosta propalih politika, dosta je propadanja ove zemlje. Okupili smo mlade ljude koji će pokrenuti ovu zemlju. Izlazimo na sve izbore, na ove predsjedničke, tako i na parlamentarne sljedeće godine. Unatoč neviđenoj medijskoj blokadi i raznim minama političkih, bankarskih i tajkunskih elita povezanih sa takozvanim mainstream partijama, predstavnici Živog zida praktički su u ilegali uspjeli prikupiti više od 15.000 potpisa za predsjedničku kandidaturu mladog Sinčića. Maksimalno smo angažirali aktiviste koji su nam pomogli skupljati potpise za predaju u Sabor na dijeljenje letaka, na promociju od vrata do vrata. I očekujemo sjajan rezultat. Praktički u svakom gradu imamo svoje ljude. To su ljudi koji su, znači, i kroz medijsku cenzuru jednostavno uspjeli se probiti tako da su putem interneta došli do stranica Živog zida, i kad su zapravo vidjeli ono, zapravo ono što Živi zid radi nije da samo priča, nego mi kroz djelo pokazujemo ljudima da se borimo za ljude. I to su ljudi i prepoznali. Ivan Vilibor Sinčić rođen je Karlovčanin, u Zagrebu je studirao elektrotehniku i danas radi kao inženjer u jednoj privatnoj tvrtci. Sa svega 25 godina najmlađi je kandidat za predsjednika Republike u povijesti Hrvatske. U slučaju da Vilibor pobjedi i dobije na izborima, to bi bilo veoma zanimljivo gledati kako imamo predsjednika koji je zapravo opozicija vlade, koji je protiv deložacija, koji dolazi na, znači, pomoći nekome koga izbacuju iz doma, koji je protiv ovrha, koji ne dozvoljava da se radi to što radi danas. Kampanja će ići u nekoliko smjerova. Mi ćemo se družiti sa građanima, mi ćemo pričati sa našim ljudima, govorit ćemo im zašto su se našli u problemu, što treba napraviti da postoji rješenje, da postoje ljudi koji će ih izvući, mladi, nepokvareni, koji još nisu imali prilike, biti u velikim strankama koje su uništile ovu zemlju. Bez borbe neće se ništa promijeniti i mi smo upravo ti ljudi koji želimo napraviti tu promjenu. Živi zid je u 3 godine postojanja prerastao u vrlo moćnu i popularnu organizaciju. U državi sa 400.000 blokiranih građana i više od 1.000.000 Hrvata koji nemaju baš nikakva primanja, predstavnici Živog zida pomogli su stotinama obitelji, a u 50-ak slučajeva spremno su se sukobili s milicijom Ranka Ostojića, koji je
zbog demonstrirane brutalnosti i političkih hapšenja u narodu već dobio nadimak Ostoja Ranković. Mirni prosvjedi! Mirni prosvjedi! Mirni prosvjedi! Mirni prosvjedi! Represivni aparat je samo dio tog, ajmo reći, ovršnog stroja. Znači, tu su zakonodavci koji donose zakone, tu su sudovi koji pro tim zakonima izbacuju ljude na ulicu i zapravo represivni aparat je taj krvnik koji sam čin deložacije odradi. Sutra vi, danas vi, sutra vi, danas vi, sutra vi, danas vi. Ljudi prepoznaju da se više ne mogu obratiti nikome koji je sada trenutno na vlasti. Mogu se obratiti jedino nama. Zašto onaj koji vas... Imate li vi obitelji? Djecu malu! Maloljetnu bacat van! Da li biste branili svoj dom? U Španjolskoj su se policajci pozvali na priziv savjesti, nisu htjeli izbacivati ljude. Slava čovjek! Slušaj! Vidjeli smo da oni ne prezaju pred ničim. Odbite poslušnost! Odbite poslušnost! Odbite poslušnost! Jednostavno nismo mogli gledati kako ljude izbacuju iz doma. Nemoj to raditi! Svi za jednoga, jedan za sve! Svi za jednoga, jedan za sve! Svi za jednoga, jedan za sve! Čovjek kad jednom izgubi posao, tad mu banka otkaže ugovor o kreditu ili ga neki teleoperater ili neka gradska uprava ili recimo ako ne može platiti režije, ide se na njihovu imovinu. I što se dogodi, znači krajnja posljedica svega toga je deložacija. Sa Živim zidom malo je tko računao na predstojećim izborima, a velika panika nakon predaje 15.200 potpisa nastala je na Pantovčaku, što nije niti čudno jer su predstavnici Živog zida vrlo oštri i beskompromisni u svojim kritikama politike Ive Josipovića. Aktualnom predsjedniku zamjeram cijeli njegov mandat. 5 godina je prošlo bez da je on išta korisno, išta dobro učinio za stanovništvo ove zemlje, za naše građane. U ovih 5 godina samo smo propali, ljudi su se iselili, manje je istine, manje je pravde. Milanovićeva vlada, prema mišljenju članova Živog zida, koji svoje podružnice ima diljem Hrvatske, bešćutna je i uopće ne vodi brigu o više od 1 milijun Hrvata koji žive na rubu egzistencije. Veliki dio odgovornosti za to ima i aktualni šef države, koji se niti u jednom trenutku nije ogradio od Zorana Milanovića, a i sam se okružio tajkunskom oligarhijom i bogatim sponzorima. Gospodine Sinčiću, vi nemate bogate sponzore. Ne, ja nemam bogate sponzore. Moji sponzori su evo ovi divni, sjajni ljudi i građani kojima se isto ovom prilikom moram zahvaliti, mojim suradnicima, aktivistima koji su za mene skupljali potpise i svim građanima koji su potpisali. Moram se zahvaliti svima koji će nam dati podršku, svima koji će nam dati glas. Pozivam sve slobodne ljude, ja sam slobodan čovjek, da stanu Živi zid, da nam se pridruže i da zajedno oslobodimo ovu zemlju, jer sad je vrijeme i sad je i nije nikada kasnije. I želim se zahvaliti isto vama, gospodine Bujanec, što ste nakon 2 tjedna cenzure, kada sam ja na trenutke mislio da sam nekakav super heroj sa moći nevidljivosti za hrvatske medije, želim se zahvaliti vama što ste me evo pozvali ovdje. I ako osvojimo Pantovčak, to jest kad ga osvojimo, vi ćete dobiti prvi intervju. Eto, hvala vam na tome. U Bujici naprosto nema cenzure, mi pozivamo sve. Ja ovom prilikom pozivam i još jednog jedinog kandidata koji nije bio u ovom studiju, to je doktora Ivu Josipovića da dođe. Prije je dolazio u Bujicu, međutim, evo sad se izgleda boji doći. Dragi Ivo, ako se bojiš, onda i nemoj. Gospode Sinčiću, dajte mi recite, vidjeli smo ove nemile scene, ovo mislim da je bilo iz Pitomača ili Požege? Pitomača, Zagreb, to su bile ove scene. Da. Recite mi, kako se to skupite, kako dođete tamo? Znam da Ostojićeva milicija proganja navijačke skupine, da imaju cijele spiskove ljudi koji ne smiju ulaziti na stadione. Postoji li u miliciji, a namjerno kažem miliciji, jer me to podsjeća na neka starija vremena, postoji li i spiskovi članova Živog zida možda?
Pa vjerojatno postoje. Mi smo već postali prilično opasni za određene strukture u ovoj zemlji, što zbog onoga što radimo i zbog onoga što govorimo. Konkretno ovdje u Pitomači sustav je igrao veoma prljavo. On uvijek igra veoma prljavo. Recimo, na toj deložaciji ja sam bio snimatelj, kamerman, i snimao sam sa susjedne parcele, dakle na onoj parceli koja uopće nema veze sa postupkom, na kojoj uopće policija ne smije vršiti postupanje. Mirno sam snimao, oni su prekoračili svoje ovlasti, ušli na tu parcelu, na privatan posjed, bez naloga suca, mene su uhitili, odnijeli su me u maricu, dakle oni su u isto vrijeme i prekršili zakon i pokazali su da cenzuriraju, da se ne smije snimiti. I osim toga, novinarima medijskih kuća su zabranili na 50 metara od samog pristupa kući prilazak. Zašto oni to brane? Zašto im je neugodno vidjeti, a i kasnije ćemo vidjeti neke šokantnije scene, zašto im je neugodno da javnost zna što radi milicija u 2014. godini? Gledajte, oni se boje pokazati svoje pravo lice. Deložacije, kojih ima jako mnogo, su golem problem. Recimo, nama se javlja možda svega 2-3% ljudi koji doista imaju problema sa deložacijom. To vam je na neki način kao čerupanje kokoši. Dakle, sistem želi što više ljudi deložirati, a da što manje se o tome čuje, da kokoš, ajmo reći, dok čerupa što manje koliko daće. Zato se brani snimanje i nama, i novinarima. Zato se policija dolazi neki puta i dan ranije da nitko ne bi ušao unutra. Oni pod svaku cijenu žele da taj problem ostane izoliran u nekakvom kutku, u nekakvom selu, da se to prikaže kao sramota te obitelji i njihov izoliran slučaj, njihov neuspjeh. Ali to nije točno. Mi radimo upravo suprotno. Mi pokazujemo da nije kriva obitelj što gubi dom, zato što tisuće i stotine tisuća drugih obitelji gube dom. Dakle, to nije problem jedne obitelji, nego problem cijelog naroda. Ja sam, znate, vidio tu baš jednu zanimljivu paralelu između Živog zida, ću sad povući, i naših dragih branitelja koje ovog puta pozdravljam u Savskoj. Pripremamo jedan specijal sa njima, ali to ćete znati, dragi gledatelji, uskoro. Nitko u Hrvatskoj nije govorio o tisućama hrvatskih branitelja koji se ubijaju u raznim selima, gradovima, mjestima skrivenim. Međutim, kad su se branitelji okupili na jednome mjestu u Savskoj, tada se počelo pričati, kada je nažalost umrla Nevenka Topalušić, onda se počelo o tome pričati. Tako i dok nije postojao Živi zid, nije se znalo za masovnost ove pojave izbacivanja hrvatskih obitelji na ulicu. A kad sam već spomenuo branitelje u Savskoj, evo, ja ću javnosti reći, vaš otac je bio dragovoljac od prvog dana u ratu. Bio je dragovoljac, tako. Vi imate 25 godina, znači rođeni ste neposredno pred rat. Da. Vi ste među prvima posjetili u šatoru pod u Savskoj pod šatorom naše branitelje. Zbog čega ste se odlučili otići tamo? Je li to samo motiv osobne prirode, s obzirom da vam je otac bio dragovoljac, ili ima još nešto? To je motiv osobne prirode, ali je motiv i prirode društvenog problema. Dakle, branitelji su jedna skupina, dosta heterogena. Dakle, oni imaju isto 1000 udruga, raspodjeljuju se podređenim strankama i tako dalje. Ali kao populacija, kao jedna društvena skupina, njih isto tlači ovaj sistem. Dakle, oni bi trebali imati zaštitu koju zaslužuju. Trebali bi imati zaslužene mirovine, trebali bi imati invalidnine i sva druga prava koja ostvaruju. Međutim, njih sustav gazi, to im svakodnevno reže, otima im, i ja sam ih išao ondje podržati kao jednu društvenu grupu koju sustav tlači. Slično kao i deložirane, kao i umirovljenike, kao i studente i tako dalje. Evo, dobio sam zanimljive podatke za današnju emisiju. Oni su javno dostupni. 2006. godine u Hrvatskoj je bilo svega, iako je to puno, 319 ovršenih nekretnina. Tako je. 2013. godine ta je brojka porasla na 6773. Dakle, riječ je o porastu od 2100%, odnosno 21 puta. A u 2014. već u rujnu došli smo do brojke od još 6700.
To su zastrašujući podaci. To su zastrašujući podaci. To su službeni podaci Hrvatske gospodarske komore koja po zakonu mora pratiti ovrhe nad nekretninama. Dakle, mi smo imali poraza nekih 20 puta u tom razdoblju, a brojka od prošle godine je dostignuta negdje u 8. 9. mjesecu ove godine. To je nešto kao eksponencijalan rast ovrha nad nekretninama. Recimo kad ste imali one poplave u 5. mjesecu, stradalo je isto negdje, ako se ne varam, red veličine 6-7 tisuća nekretnina na poplavljenim područjima. I to je bila golema tragedija, naravno jest, i prikazivalo se i dan danas o tome razgovaramo. Ali kad se događa ovako nešto, o tome nitko ne želi pričati osim nas. Dakle, svake godine vi gubite toliko i svake godine sve više. U tim nekretninama stradavaju ljudi, oni gube domove, oni se iseljavaju, oni jednostavno nemaju nikakve perspektive. Koliko je, evo, ovako naglom porastu doprinijela i činjenica da je hrvatski ministar pravosuđa Orsat Miljenić zapravo jedan od otaca ovršnog novog zakona, a ujedno i u sukobu interesa, jer je zapravo njegov odvjetnički ured, za koji će on reći da je u mirovanju, barem što se tiče njegovog posla i angažmana, on ima najekskluzivnije, pravo na najekskluzivnije ovrhe. Oni su vlada nove pravednosti, oni su Kukuriku savez koji se brine za malog čovjeka, a njihov ministar pravosuđa, eto, zarađuje goleme pare na izbacivanju Hrvata na ulicu. Možete mi to komentirati? Apsolutno. To je korupcija, to je sukob interesa, to je jedan podmukli čin. Vi imate ministra izabranog koji bi trebao se brinuti upravo suprotno, da ovršni zakon bude na službi građana. Međutim, ne. On je napisan tako i svaki sljedeći koji dolazi, i onaj prije i budući, svaka izmjena ovršnog zakona samo ubrzava ovršni stroj, ubrzava ovršni postupak. Dakle, u sve kraćem vremenu sve veći broj ljudi ostaje bez nekretnine. Skraćuju se sudski postupci, elektroničke dražbe itd. itd. Na tome zarađuje takozvana ovršna mafija. Tu imate sadašnjeg ministra, imate Hanžekovića, imate druge odvjetničke urede. Vi se evo borite na ovaj svoj način. Ustav Republike Hrvatske kaže da su zapravo prema Ustavu su i pravo na dom, život i obitelj, to je ustavna kategorija. A pravo na naplatu kamate, to je ipak niže pozicionirano. Kako mislite da je moguće zakonski zapravo promijeniti stvari dolaskom na vlast, sjedenjem na ulici? Što je raditi Hrvatima? Pazite, jedini način da se ljudi koji su blokadama, ovrhama i deložacijama spase jest da netko uđe u Sabor, da promijeni zakone koji se sada provode. Dakle, to nije nikako pravni problem. Nije nikako pravni problem, to je politički problem. Neko mora otići tamo, promijeniti ovršni zakon, donijeti u Saboru i potvrditi strategiju gospodarskog razvoja, strategiju borbe protiv korupcije, koja će omogućiti ljudima u ovoj zemlji da dostojanstveno žive, da imaju prihode. Jer kad će imati prihode, onda neće zbog duga biti izbacivani, ovršeni itd. Recite mi, što najviše zamjerate aktualnom predsjedniku i predsjedničkom kandidatu SDP-a i Ljevice, doktoru Ivi Josipoviću? Ipak protiv njega idete u utrku. Pa kao što sam kazao u prilogu, zamjeramo cijeli njegov mandat. 2009. godine, kada su bili ti izbori, on je išao sa jednim govorom: nova pravednost, novi ljudi, napokon ćemo nešto ispraviti stari grijeh, nešto promijeniti i tako dalje. Međutim, kao što vidimo, to su sve bile floskule, jedne ispraznice. On je samo naslikavao se, putovao, trošio novac građana, imao je i neke skandale, ali nikakvih konkretnih rezultata nije imao. Nije poticao na borbu protiv korupcije dovoljno, nije pritiskao institucije koje su sporene, učinkovite. Jednostavno, potratio je tih 5 godina i sada hoće nekim čudom da mu građani daju još jedan mandat. Ma dajte, molim vas. Međutim, on iza sebe, kao i drugi kandidati, ima dosta političkih stranaka. Režija će nam sada i pustiti listu kandidata za predsjednika. Tako će otprilike izgledati i glasački listići po ovom nekakvom redoslijedu. Na prvom mjestu vidimo Kolindu Grabar-Kitarović sa njezinim blokom, na drugom je Ivo Josipović sa cijelim nizom stranaka, pa profesor Milan Kujundžić isto tako sa dosta stranaka koji ga podupiru. I onda vidimo Ivan Sinčić, Živi zid,
samo Živi zid. Oni iza sebe svi imaju hrpu stranaka, a Ivan Sinčić ima samo Živi zid. Je li to uistinu samo Živi zid ili je to možda ipak nešto više od toga? Pa gledajte, Živi zid formalno kao stranka jest jedina tu na popisu. Ali što je Živi zid? Živi zid su svi slobodni ljudi. Ja sam, kažem, opet slobodan čovjek. I mi pozivamo sve one koji žele živjeti dostojanstveno, a to se može, kasnije ću reći zašto i kako i koji je moj program, da postanu dio Živoga zida i da zajedno oslobodimo zemlju. A ovo što smo ovdje vidjeli, to je jednostavno korupcija. Pazite, u zemlji u kojoj imate po službenom popisu iz 2011. godine 4.200.000 stanovnika, imate otprilike isto toliko birača. A poznato je da imamo tek 3 milijuna i najviše 3,5 milijuna punoljetnih osoba. I to govorim za Republiku Hrvatsku, ne za dijasporu. Znači imate tih barem 500 tisuća, ne znam što je to, to nisu ni ljudi, niti mrtvi, nekakvih duhova koji omogućavaju silne manipulacije na izbornim procesima. Ja sam inženjer elektrotehnike i položio sam svoje matematike i pitam nekoga iz Državnog izbornog povjerenstva, iz stožera Ive Josipovića i tako dalje, da mi objasni ko su i što su ti ljudi, gdje je ta golema razlika i zašto se to nakon 25 godina više ne riješi. Meni je s jedne strane žao što sam ušao u ove izbore i dao legitimitet takvoj korupciji, ali s druge strane ja znam da moji ljudi, moj program može to sve samljeti i da ja vrijedim milijun glasova, a ne ovih 500 tisuća. Zapravo, kad vas sad slušam, vi ste tu na liniji gospođe Željke Markić, koja ima slične prigovore zajedno sa svojom udrugom U ime obitelji. Kakav je vaš stav prema tim udrugama i općenito prema toj referendumskoj demokraciji, da je tako nazovem? Gledajte, referendum je, ajmo reći, najčišći oblik demokracije. Dakle, bez predstavnika građani direktno odlučuju i tako dalje. Ja sam osobno veoma sretan što se u zadnjih godinu, dvije godine, što se pokrenulo toliko referendumskih inicijativa, da su se građani odlučili uključiti u zbivanja u zemlji. Referendum kao takav i zakon o referendumu nije do kraja definiran. Imamo sad tu neke pokušaje i sabotaže te plemenite ideje. Međutim, mi ćemo se boriti da to ne prođe. Recite mi još nešto, evo, malo kad pričamo o tom programu, sad govorimo o tim popisima. Što je sa Hrvatima iz Bosne i Hercegovine? Neki u kampanji, neki naročito na ljevici, vječito gunđaju protiv Hrvata iz Bosne i Hercegovine. Međutim, evo, ja nisam od takvih novinara, niti podržavam takvu politiku, već smatram da Hrvate u Bosni i Hercegovini i u cijeloj dijaspori da treba držati do njih, da treba ljudima omogućiti da glasuju. Kakav je vaš stav o tome? Ja se apsolutno slažem s vama. Treba držati do svih onih ljudi koji su iselili iz ove zemlje ili koji su autohotno stanovništvo na tim prostorima, recimo u Bosni i Hercegovini, tako dalje. Evo, spomenut ću samo, prošle godine je 3000 mladih ljudi samo iz Osijeka otišlo za Irsku, tako da tamo imamo neku malu Hrvatsku. I sad to su ljudi u naponu snage, mladi, obrazovani, koji žele jednostavno dostojanstveno živjeti, kojima je dosta korupcije. Ja se ne želim njih odreći, želim da i oni nešto kažu o stanju u zemlji, želim da se jednog dana vrate i da u ovom elektroničkom dobu zajedno surađujemo na razvoju. Jučer, zapravo mislim da jučer, da, bila jedna večera Hrvata iz Bosne i Hercegovine, međutim ne ovih običnih malih Hrvata, ne obične sirotinje, nego jedne tajkunske udruge koja se zove Prsten, i hop hop, tamo je doskočio Ivo Josipović i tamo je bio u društvu Dragana Čovića. Ja sam bio u jednom društvu danas gdje su se onako našalili, falio im je još jedino Milorad Dodik, koji ih na kraju krajeva ne bi nikad ni vratio u Bosansku Posavinu. Ali kako smatrate, kako gledate na to da evo tajkunski kapitalci iz Bosanske Posavine od drugdje podržavaju Ivu Josipovića, koji je Miloradu Dodiku u Banja Luci svirao klavir umjesto da ga je pitao zašto ne vraćaš Hrvate u taj dio Bosne i Hercegovine koji je hrvatski? Gledajte, to su sve ljudi iz istog legla, koji su i prije 90-ih
i nakon 90-ih pripremili teren kako da se sustavno opljačka Hrvatska. Ne samo Hrvatska, nego i druge zemlje na ovim prostorima. Oni su nakon toga preuzeli medije, preuzeli su banke, preuzeli su stvaranje novca i tako dalje. I sada ih vidimo kako se druže, dakle, ljudi koji su u javnosti neprijatelji, svađaju se možda, a ovako privatno se dobro znaju i obmanjuju i glume narod. Kako komentirate činjenicu da evo predsjednik Republike uzima donaciju od jednog Roberta Ježića koji treba vratiti u državni proračun 5 miliona eura koje je dobio u jednoj korupcijskoj aferi, a predsjednik ne vraća 200.000 kuna koje je dobio od njega za kampanju. Prošlo je već skoro 5 godina, on to nije vratio, a kako čujem i donatori najnovije njegove kampanje su svakakvi u navodnim znacima poduzetnici. Da, to je samo nastavak te priče. Dakle, predsjednik, ako imalo drži do sebe i do institucije predsjednika, ne bi uopće trebao prihvatiti takve donacije. To je na sramotu i njega i Republike Hrvatske. Sad ćemo vidjeti još jedan telop. Vidjet ćemo, danas je gospodin predsjednik Josipović svoj program i ova slika možda govori uistinu više od 1000 riječi. Vidimo predsjednika Republike, prvu damu Hrvatske, ne ulazim sada u njihovu bračnu idilu, ali vidite ovo crveno, to je Aleksandar Saša Perković, koji se neprestano svugdje pojavljuje uz bok predsjednika Republike. Kako vi kao jedan mlad, neopterećen čovjek gledate na činjenicu da je ključna osoba u kampanji i općenito u političkom životu Ive Josipovića i ureda predsjednika, osoba čiji je otac osumnjičen za strašne zločine iz bivšeg komunističkog režima. Ima li Živi zid i o tome svoj stav ili samo o ovrhama? Treba jednostavno uspostaviti funkcionalno državno odvjetništvo, funkcionalnu državnu reviziju i druge institucije da istraže sve te ljude i ne samo da istraže, već postoje prijave protiv mnogih ljudi u državnom odvjetništvu i tako dalje koji jednostavno čekaju u ladici jer nema političke volje da se to pokrene. Jednostavno treba nam lustracija takvih kadrova. Vi se zalažete za lustraciju? Apsolutno. Zalažemo se za lustraciju političara, tajkuna, korumpiranih sudaca. Zašto mislite da su suci korumpirani? Zašto mislim? To su ozbiljne optužbe. Ne, optužujem ja hrvatskog sudca, niti udrugu sudaca, niti išta takvoga. Nego jednostavno znam iz iskustva mnogih ljudi da ima silne korupcije na sudovima, da se kradu nekretnine, da postoji ta čak određena mafija u određenim dijelovima Hrvatske koja na dražbama, odnosno na terenu, izviđa nekretnine, preprodaje ih i tako dalje. Znam ljude koji su bez ikakve osnove pravne ili druge poslani u bolnicu u Vrapče kao psihički bolesnici bez da im je išta bilo i niti jedan sudac do današnjega nije zbog toga kažnjen. Proglasili su ih znači ludima da bi im uzeli nekretnine. Da, bilo je i toga. Ovdje je gostovao bivši županijski i općinski državni odvjetnik, gospodin Vlado Terešak, sada je on odvjetnik. I zapravo vrlo otvoreno je rekao, i to je zapravo izazvao strahovitu buru ovako u javnosti, on je rekao da je čak državno odvjetništvo Republike Hrvatske bilo zloupotrebljeno od strane ZAMP-a kao udruge i da su oni morali podnositi specijalna izvješća o tome koliko je napravljeno ovrha nad onima koji nisu plaćali ZAMP, zapravo da se DORH stavio u službu jedne udruge koja je blisko povezana sa predsjednikom Republike. Kako vi gledate na problem ZAMP-a u Republici Hrvatskoj i u kojoj mjeri je to utek u kampanji ili bi mogao biti utek predsjedniku Josipoviću? Kad dođete na sučeljavanja na velike televizije, ako vas budu zvali, hoćete li pitati Josipovića za ZAMP? Pa gledajte, ZAMP je priča za sebe. Naravno da ćemo pitati gospodina Josipovića zašto je odigrao tu ulogu koju je odigrao. Međutim, potrebno je, što se tiče ZAMP-a i autorskih prava i naknada na njima, potrebno je donijeti potpuno novi zakon koji će redefinirati, dakle, odnose između onih koji stvaraju glazbu i oni koji reproduciraju. Sada ćemo o simbolici. Gospodin predsjednik je predstavio svoj program u Domu hrvatskih likovnih umjetnika na takozvanom Trgu žrtava fašizma. Riječ je zapravo o
džami bez minareta, a minarete su srušili partizani 48. godine. Prije toga 45. su na smrt osudili zagrebačkog muftiju Ismeta Muftića. Kako predsjednik ili ovi iz njegovog protokola, iz kampanje, ne vodi računa recimo o tome da bi trebao dobiti glasove bošnjačke nacionalne manjine, pa onda ide predstavljati svoj program iz razorene džamije. Kako gledate na evo, taj jedan detalj? Danas su me zvali neki ljudi, muslimani po vjeroispovijesti, kojima je to zasmetalo. Možete mi to komentirati? Gledajte, svaki predsjednički kandidat mora biti veoma oprezan što radi, ne samo zbog sebe, nego i zbog ljudi koje predstavlja, ljudi koje ne smije razočarati, zbog programa kojeg zastupa i svega onoga što bi mogao napraviti jednoga dana. Ako gospodin Josipović smatra da je to bilo u redu, to je na njegovu dušu. I još jedna druga simbolika je tu možda isto znakovita. Svoj poraz na parlamentarnim izborima 2011. tamo je proslavila bivša premijerka Jadranka Kosor. Na istom mjestu. Ima li tu kakve simbolike možda? Pa vjerojatno postoji simbolika. Javni, ajmo reći, dužnosnici, političari imaju obično jako stegnut raspored. I oni biraju mjesta na koje će ići. Tako da ako je gospođa Kosor išla na tako nešto, sigurno zna zašto je baš išla na to, a ne na nešto drugo. Da. Dobro, idemo sad na reklame. Vidimo se, dragi gledatelji, nakon reklama. Direktno HR. Najbrži rastući portal u regiji. 350.000 jedinstvenih korisnika u mjesec dana. Klikam samo direktno. Posjetite božićni sajam u Oltu. U petak i subotu 12. i 13. prosinca dođite na Oltov božićni sajam. Iskoristite blagdanski popust na strojeve, rezne alate, rabljene alatne strojeve ili odaberite nešto od izloženih primjeraka. Vaš partner u obradi tla, Olto Osijek. Veliki glazbeni megaspektakli u Zagrebu i Splitu. Marko Perković Thompson. Hoće li ko pjevati o tebi? Po prvi put u Areni Zagreb, u subotu 20. prosinca i u Splitskoj Spaladium Areni, u utorak 23. prosinca od 21 sat. Dođite i uživajte! Ulaznice nabavite na svim prodajnim mjestima. Marko Perković Thompson, 20. prosinca u Areni Zagreb i 23. prosinca u Spaladium Areni Split. Zamislite novi pogled, pogled bez naočala i kontaktnih leća. Otvorite svoje oči prema Optical Expressu, vodećoj europskoj grupi za lasersku korekciju vida. Iskoristite popust. Uštedite i promijenite svoj život već danas. Nazovite Optical Express sada i naručite se za konzultacije. Nazovite 01-56-25450. Novo u ponudi Modex Profi Line-a, velik izbor montažnih pjena. Samo u ovlaštenim trgovinama alata. Uvoznik za Hrvatsku, DIV, tvornica Vijaka Samobor. U Muzeju za umjetnost i obrt u središtu Zagreba očekuje vas vrhunska ponuda i prekrasan ambijent restorana i kavane muzej. Ponuda moderno opremljenog restorana s atrijem i terasom zadovoljit će i najzahtjevnije gurmane. Restoran i kavana muzej pravo je mjesto za svečane prigode, a naše iskusno i profesionalno osoblje zajedno s vama osigurat će vam i vjenčanje i snova. Oaza mira u središtu Zagreba, restoran i kavana muzej. Direktno HR. Najbrži rastući portal u regiji. 350.000 jedinstvenih korisnika u mjesec dana. Klikam samo direktno. ...27. lipnja ove godine u hrvatskom kraljevskom gradu Kninu došlo je do nasilne deložacije obitelji Mišković. Mediji su izvijestili o toj deložaciji.
Međutim, više onako senzacionalistički sa po 30 sekundi nekakvih atraktivnih prizora, kako bismo shvatili svu dubinu te tragedije i zapravo stvarnu ulogu organizacije Živi zid, sad ćemo vidjeti jedan možda malo duži prilog, ali mislim da je u redu i prema upravo evo, 320 tisuća hrvatskih građana koji su u blokadi u ovom trenutku, kojima prijete ovrhe i policijska represija, da vidimo ovaj prilog koji ćemo kasnije komentirati sa mojim gostom. Sjedite na pod! Dođite, sjedite! Ovo je maljetan! Luka, sjedi dole, Luka!
hitnu! Novi hitnu! Novi hitnu! Novi hitnu! Ubijavci čovjeka! Novi hitnu! Novi hitnu! Novi hitnu! Ubili ste čovjeka! Ubili ste čovjeka! Hitnu zovite! Ubili ste čovjeka! Vratite njega! Sam nosite čovjeka u policiju, ste glupi! Vodite čovjeka na hitnu! Vodite čovjeka na hitnu, jeste glupi, jebote! Čovjek umire! Čovjek umire, jebote! Ili mi stoji i gledaj! Svaka vam čast za ovo! Sramota! Svi ste s njom, uživo vas prenosim! Svi su pod šokom! Zavite hitnu! Zavite hitnu! Ubili ste čovjeka! Ubili ste čovjeka! Zovite hitnu, alo, jel vi imate? Zovite hitnu! Hitnu zovite! Tako vas nije sram! Kako će oni, kako njima, razmišljite kako njima. Kako vas nije znam? E sad nosite njega, nosite ga. Čovjek je prilepšio, ima vidu. Nosite njega. Slušajte, drago mišljom. Bacite njega, a ne nosite djecu. Daj Gorazija, daj nikom. Znate, ja čovjek. Evo čovjek, umire, ja sam malo prije bio zbog one žene. Progante prije tri. Isto. Šta radite, ovo pitanje? Pa daj ljudi, prestajte sa sebi da lešimo! Imate li srca? Vidi ovoga, isto lešinar se šulja. Imate li srca? Pusti djecu, to sve malo je ti. Prizi savjest, jeste čuli za to? Radi para to radite! Kako vas nije sram? Radi novac, ja djeca mi da radim, šta radite? To! Za ovo dobivate 5000 kuna plaće. Pogledajte šta radite, bolje vam je ići kući svojim obiteljima. Imate li djeci? Kupili ste čovjeka, pljuje krv! Krv čovjek pljuje! Krv čovjek pljuje! Vidite šta je zakon! Vidite šta je zakon! Čovjek umire! Pašite se, bješte odavde, počinite u boju! Kako se zove čovjek? Branitelja ste ubili koji je živo dao za vas! 100% invalid! 100% invalid! Tri puta je mrtav bio! Pogledajte što ste napravili! Odgovarali ste mi za ovu bojka poruku! Vi ste krivi za ovog čovjeka ovdje! Vi! Kako vas nije sram? Kako ćete svoje djeci objasniti? Oni su pločili vam, ali oni nisu sami. Pa sam policajac, to što je bilo nekad. Vi ste školovana policija. Svi ste školovani. To bi ja garantirala ruku vam dala. Zašto se niste... Silu, ne smijete primjerivati djecu, vi nosate djecu. Nećemo, pa neka gospodine... Ajde. Ajde, heroji! Heroji, heroji! Zabio mu prst u oko!
studirate, sram vas bilo! Protuzakonito te izbacivaju, protuzakonito! Protuzakonito! Evo, možda je trajao i duže ovaj prilog. Ja se ispričavam gledateljima na mučnim scenama, ali nažalost i to je Hrvatska. Gospodine Sinčiću, hrvatske obitelji moraju ići na cestu da bi debeli bankari imali još više novaca na svojim računima. Možete mi evo na početku reći, jel to me najviše dirnulo, onaj branitelj sa majicom stožera za obranu hrvatskog Vukovara, kako je na kraju bilo njemu? Da, ovo su jako mučne scene i ja osobno ovoj deložaciji nisam prisustvovao. Koliko znam, gospodina je poslije zbrinula hitna i uredbe. A što je bilo sa obitelji Mišković? Obitelj Mišković je zbog proceduralnih razloga, navešću samo jednu, dakle, po naputku o deložaciji rješenju, dakle, sudskom, bravar mora preciznom mehanikom obiti bravu i uvesti ovršitelja u nekretninu. Međutim, policija je doslovno čekićem razbila vrata protiv svih propisa. Poslije smo prigovorili na to kao na kršenje postupka i obitelj je danas u kući. Recite mi, prema vašim informacijama, je li možda predsjednik Josipović, najveći zagovornik nove pravednosti, nazvao tu obitelj da ih pita kako su, trebali im, šta? Je li Milanović nazvao ili Ranko Ostojić da im se ispriča zbog ovoga? Na kraju krajeva, je li ministar Fred Matić, ministar branitelja, nazvao obitelj ovog branitelja koji je skoro umro tamo da pita jel mu je dobro? Pa ne vjerujem da je itko od njih to učinio. Oni zapravo su uspostavili sustav koji radi ovakve stvari našim građanima. Oni zagovaraju i podržavaju politiku i programe koje im nameću strane banke, a na štetu naših domaćih ljudi. U svojoj politici, odnosno u svom programu, vi ste i veliki kritičar Europske unije. Zbog čega ste protivnik bili ulaska u Uniju i zašto mislite da Unija nije dobra za Hrvatsku? Pazite, Europa je jedna jako stara kultura, mješovite povijesti i tako dalje. Međutim, ovo što se nama predstavlja kao nekakvo zajedništvo i prijateljstvo, to zapravo nije. Europska unija je unija bankara i birokrata. I u temelju Europske unije u Maastrichtskom sporazumu, koji je vjerojatno niti jedan saborski zastupnik hrvatski koji je ekspresno dizao ruke da se izglasaju zakoni bez da je itko išta pročitao, nije niti to pročitao. Dakle, unutra stoji da morate pristati na određene monetarne ustupke. 1992. je donesen Maastrichtski sporazum, Hrvatskoj je primijenjen 1994. i upravo zbog tih izmjena mi sustavno propadamo još jače zbog nepostojanja monetarne politike i monetarnog suvereniteta od 1994. godine. Vi u svojim zapravo porukama političkim ustajete protiv političkog duopola, borite se na neki način protiv tih elita i sprege, dakle tajkuna, bankara i takozvanih mainstream političara. I onda kad ste tako nastupali, onda se javio vaš protukandidat, gospodin profesor Milan Kujundžić, koji je rekao da je to njegov program i da ste mu vi ukrali program. E sad vi recite našim gledateljima tko je kome ukrao program. Gledajte, Milan Kujundžić kao kandidat meni se uopće ne sviđa. Ja njemu ne vjerujem. Ajmo reći zašto. I zbog onog vašeg komunikatnjenama što ste prikazali prošli puta, ali ne želim napadati gospodina Kujundžića na osobnoj razini, niti je to uopće bitno ovoga časa. Taj čovjek je bio 20 godina u jednoj velikoj stranci. Za vrijeme Sanadera je postao i ne vjerujem da bi bez njegove pomoći postao direktor bolnice. A na kraju krajeva i sam taj program je jednostavno neizvediv. Zašto? Zato što
ne napada temelje, a to su protiv banaka i protiv pretvorbe i privatizacije. Gospodin Kujundžić jednostavno ne želi vratiti sve ovo što je pokradeno nazad hrvatskome narodu. A kad bi čak i htio, on ne shvaća strukturu moći u Hrvatskoj. Dakle, kad bi on i postao predsjednik, on ne može ništa učiniti bez novca. A novac mora zatražiti od bankara. A oni ga mogu ili ne moraju dati. Dakle, to je njihova volja. Prema tome, sve vlade i svi predsjednici, osim ako se ne suprotstave bankama, ako ne govore protiv banaka, provodit će jedan te isti program. Interesantno je, vas zapravo podržava jedan širok spektar od ljevice do desnice. Čuo sam da vas podržavaju neki pravaši, ali i predstavnici nekih ljevih. Neki čak kažu anarho udruga. Čak su mi rekli da i određeni ljudi koji inače imaju simpatije za Orah. Evo, javilo ih se dosta danas na Facebooku i na nekim drugim društvenim mrežama i u mailovima. Kome bi prije, recimo, simpatizeri Oraha trebali dati glas? Mireli Holi, koja podržava Josipovića, znači Josipoviću, ili vama? Gledajte, mi smo jedina prava opozicija u ovom sustavu. Sve ove stranke koje sada postoje pristaju na ovakve određene uvjete. To su ljudi iz istog korijena, iz istoga, kažem, opet legla, od kojih ne možete očekivati nikakve bitne promjene. Oni se bave totalno sekundarnim stvarima. Bave se imenima trgova, pravima manjina. To su sve legitimna pitanja i njima treba raspraviti, riješiti ih i tako dalje. Ali ono što prvo treba napraviti je okupiti ljude koji znaju najbolju ekipu, najbolji tim. Ja imam takav tim, što aktivista, što pravih stručnjaka u zemlji i inozemstvu. Idemo prvo riješiti esencijalna pitanja. Idemo vratiti sve ono što je oteto hrvatskom i društvu i narodu od 90-ih na ovamo, poništiti pretvorbu i privatizaciju. Ne znam, znate li, ali to su stotine i stotine milijardi eura na određenim računima u bankama u inozemstvu i svaki hrvatski građanin ima barem 15.000 eura u tim bankama i nikako ne može doći do informacije da on to uopće ima. A nitko se ne bavi tim pitanjima. Jednostavno, kako vrijeme odlazi, dozvoljava se da te teme izumru, da se njima više nitko ne bavi. Ja kažem, idemo prvo riješiti ta esencijalna pitanja, a onda kad uspostavimo dostojanstven život u Republici Hrvatskoj, onda ćemo sjesti za stol i lijevi i desni i oni za ovakva prava i za onakva, idemo riješiti ta sekundarna pitanja. Predsjednik Ivo Josipović obećavao je rješavanje nekih takvih pitanja. Govorio je o, recimo, 11 milijardi koje se maznulo kroz korupciju. Međutim, u 5 godina nije vratio ni kune, a kamoli milijardu. Nije ni ovih 200.000 koje smo već spomenule. Mogu je pridodati to Ježićevim 5 milijuna, pa onda razliku da Ježić vrati, ali dobro. Zašto on to nije učinio, a obećavao je u okviru politike nove pravednosti? Zato što je ta politika obmana. I zato što je on od početka znao da on to neće smjeti napraviti. I dajte sad još jedno pitanje. Evo, na kraju smo, pitali su me mnogi, gdje je vođa Facebook prosvjeda iz vremena Jadranke Kosor, njezine vladavine, Ivan Pernar? Je li on negdje blizu u vašoj kampanji? Kakva je njegova uloga? On je jedan od supredsjednika Živog zida. Mi jedini u Hrvatskoj imamo čak 5 predsjednika, to je supredsjednika i u pravnom okviru i tako dalje. Kad smo predavali zahtjev ministarstvu, rekli su nam, vi ćete se posvariti, raspaće se stranka, organizacija, međutim, nema niti najmanjeg sukoba između predsjednika u borbi za moć i tako dalje. Gospodin Pernar odrađuje jedan manji dio kampanje, nije trenutno aktivan niti prema medijima, nego jednostavno balja jedan tehnički dio. Evo, na kraju, za kraj, ćete mi samo kratko komentirati. Javila nam se jedna draga gospođa iz Međimurja, gdje nas također gledaju. Evo, danas ću posebno pozdraviti Međimurje. Gospođa Biserka Ležajić. Kaže gospođa ovako: obožavam ovog mladog, odvažnog predsjedničkog kandidata i sa svojih 71 godinu moj glas ide njemu. Evo, bakice vam misle dat glasove, više ne glasuju za Josipovića. Čak se ispričavam gospođi, možda i nije nikad glasovala za Josipovića. Komentar za kraj. Pa vrlo je jednostavno. Stariji ljudi, kao i mladi ljudi, i svi ljudi koji žele normalan život, moraju jednostavno se uključiti u zbivanja u zemlji, moraju prepoznati nove ljude, nove politike i moraju dati glas za tako nešto. Ako oni to ne učine,
samljeće ih deložacije, blokade i ovrhe. To je jednostavno, ja sam inženjer, evo, to je jednostavno matematika. Vi kad računate kako funkcionira financijski sustav, vidite da će do toga doći. Vidite to i u Grčkoj, i u Španjolskoj, i u drugim državama diljem svijeta. Ništa, gospodine Sinčiću, ako pobijedite, obećali ste, dolazite u Bujicu na prvi intervju. Želim vam puno sreće u nastavku kampanje. Hvala vam. Hvala vama na gostovanju. Dragi gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Vidimo se za dva dana. Pozdrav gledateljima svih 10 televizija koje emitiraju Bujicu. Doviđenja. Doviđenja.